Dabar. Znanstveni naziv Castor fiber. Najveći je europski glodavac. Zdepasta je građe, a odrasle jedinke mogu težiti više od 30 kg. U prošlosti je zbog krzna bio intenzivno izlovljavan. Osim kaputa, od dabrove kože izrađivali su se najcjenjeniji šeširi, cilindri. Veći dio života provodi u vodi. Njegova su ključna osjetila, nos, oči i uši, smještena u istoj ravnini. Vrlo je oprezan, a kada primijeti opasnost, snažnim udarcem repa po vodi upozorava ostale članove obitelji. Osim što je izvrstan plivač, dobro roni i pod vodom može ostati oko 15 minuta, što bi se moglo nazvati ronjenjem na dah. Optimalna staništa dabra su vodotoci, potoci i rijeke, stajaće vode poput jezera i starih rukavaca, takozvanih mrtvica, ali i umjetni kanali i jezera. Isključivi je biljojed. Hrani se s više od 300 biljnih vrsta. Iznimno je vješt u obaranju stabala, čak i onih s promjerom većim od 80 cm. Mladi dabrovi ostaju uz roditelje do svoje 3. godine. Dabar je najpoznatiji graditelj među životinjskim vrstama. U uvjetima visoke prozirnosti vode, dabar često prekriva ulaz granjem, kako bi ga zaklonio od pogleda i omogućio siguran prolaz. Dabar je nekoć bio rasprostranjen na području čitave Europe. Ipak, najoštriji trend opadanja populacije evidentiran je tijekom 18. i 19. stoljeća. U Hrvatskoj je nestao u drugoj polovici 19. stoljeća. Povratak dabra na nekadašnja staništa, odnosno reintrodukcija, počeo je već 1922. godine. Posebno uspješno bilo je naseljavanje u zemlje Dunavskog sliva. Projekt Dabar u Hrvatskoj rezultat je dobre suradnje s kolegama iz Bavarske. Dabrovi su pušteni na 2 primarnim lokalitetima. U Posavski sliv na rijekama Lonji i Česmi. Zanimljivo je praćenje pojedinih smjerova širenja, koji su vezani uz pojedine vodotoke. Tako se primjerice dabar širio rijekom Unom i preko Bosne i Hercegovine nastanio područje izvora Une s pritocima u Hrvatskoj. Sustavno praćenje tijekom 30 godina rezultiralo je prikazom današnjeg stanja rasprostranjenosti dabra u Hrvatskoj. Dabar pliva našim vodama stvarajući nove, bogatije i vrijednije ekosustave. Sačuvajmo ga.